dragi gledatelji, srdačno vas pozdravljamo iz Bilja, smještenog u Baranji. U župnoj smo crkvi bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije iz 1775. Danas je blagdan krštenja Isusova, kojim završava božićno liturgijsko vrijeme. Euharistijsko slavlje predvodit će velečasni Ivan Petričević, župnik u Bilju. Uz njega je đakon velečasni Robert Almaši, zatim bogoslov Nikola Kaurin, te poslužitelji i poslužiteljice oltara. Pjevanje i sviranje predvodi glasovito slavonsko tamburaško društvo Pajo Kolarić iz Osijeka, koje je osnovano 1954. Ime nosi po istaknutom osječkom kompozitoru Paulusu Paji Kolariću. Društvo koje zauzima važno mjesto u povijesnom razvoju hrvatske tamburaške glazbe, osnivač je Hrvatskog tamburaškog saveza i Međunarodnog festivala hrvatske tamburaške glazbe. Brojna su gostovanja ostvarili u zemljama Europe, Kanade, Amerike, osvojivši brojne nagrade i priznanja. Recimo i to da društvo djeluje u 5 skupina. To su škola tambure, juniorski tamburaški orkestar, seniorski tamburaški orkestar, ženska skupina Šokadija i muški pjevački zbor. Predsjednik društva je Denis Škugor, a dirigenti su maestro Dragutin Stivaničević i maestra Tihana Huber. Aranžmane božićnih pjesama potpisuje Julije Njikoš. On je autor božićne mise naziva Djetešće nam se rodilo, koju ćete danas čuti za alt solo, mješoviti pjevački zbor, orgulje i tamburaški orkestar. Ta se misa redovito pjevala u božićnom vremenu u župnoj crkvi Svetoga Petra i Pavla Apostola u Osijeku u početcima 20. stoljeća. Za orgljama je Mihael Raf. Posebnost ovoga prijenosa je i ta što ćemo čuti Oče naš i na mađarskom jeziku zbog mađarske nacionalne manjine koja tu živi. Gospodin je ovdje i zove te. Natpis je koji čitamo u crkvi. Odazovimo se njegovu pozivu, prinesimo Gospodinu slavu imena njegova, poklonimo se njemu u svetištu njegovu i s radošću crpimo vodu s izvora spasenja. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca, zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Draga braći i sestre u Kristu, danas je nedjelja krštenja Gospodinovoga. Završava božićni ciklus u liturgijskom vremenu. Sve vas od srca pozdravljam, župljane župe Bilje, sve koji ovo slavlje prate preko programa HRT-a. Poseban pozdrav upućujem starim, bolesnim i nemoćnima. Pozdravam sve ljude dobre volje, male i velike, zdrave i bolesne. Pozdravljam djelatnike ovoga prijenosa. Pozdravljam mješoviti pjevački zbor i seniorski tamburaški orkestar Slavonskog tamburaškog društva Pajo Kolarić iz Osijeka, koji će svojim sviranjem i pjesom uzveličati ovo euharistijsko slavlje. Slavimo danas krštenje Gospodinovo. Sjetimo se ovoga trenutka i svoga krštenja. Pokajmo se za svoje grijehe kojima smo narušili i pogazili svoja krsna obećanja i odbacili milost koju nam Bog po krštenju darovao. Zato se
pokajmo moleći Gospodina da nam oprosti. Ispovjedam se i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječu, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me. Smilovao nam se svemogući Bog, otpusti nam grijehe naše i priveo nas u život vječni.
molimo se. Svemogući vječni Bože, kod krštenja Jordanu Duh Sveti sišao na Isusa Krista, a Ti si ga svečano proglasio svojim ljubljenim sinom. I nas iz vode Duha Svetoga nam rodio za svoju djecu. Daj da vas da ostanemo u Tvojoj ljubavi. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Izaije. Ovo govori Gospodin. Evo sluge mojega koga podupirem, mog izabranika, miljenika duše moje. Na njega sam svoga duha izlio. On će donijeti pravo narodima. Vikati neće, neće bučiti. Glas mu se neće čuti po trgovima. Trske napuknute prelomiti neće. Stijenja što tinja neće ugasiti. Po istini on će donijeti pravo, neće sustati niti smalaksati dok na zemlji ne uspostavi pravo. Otoci žude za naukom njegovim. Ja, Gospodin, u pravdi te pozvah, čvrsto za ruku te uzeh, oblikovah te i postavih za savez narodu i svjetlost pucima, da otvoriš oči slijepima, da izvedeš sužnja iz zatvora i stamnice one što žive u tami. Riječ Gospodnja.
Čitanje djela apostolskih. U one dane Petar prozbori i reče: Sad uistinu svačam da Bog nije pristran, nego u svakom je narodu njemu mio onaj koji ga se boji i čini pravdu. Posla riječ sinovima Izraelovim, navješujući im evanđelje. Mir po Isusu Kristu. On je gospodar sviju. Vi znate što se događalo po svoj Judeji, počevši od Galileje, nakon krštenja koje je propovjedao Ivan. Kako Isusa iz Nazareta Bog pomaza Duhom Svetim i snagom. Njega koji je, jer Bog bijaše s njime, prošao zemljom čineći dobro i ozdravljajući sve kojima bijaše ovladao đavao. Riječ Gospodnja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. Narod bijaše u iščekivanju i svi se u srcu pitahu o Ivanu, nije li on možda Krist? Zato im Ivan svima reče: Ja vas istina vodom krstim, ali dolazi jači od mene. Ja nisam dostojan odriješiti mu remenje na obući. On će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. Kad se krstio sav narod, krstio se i Isus. I dok se molio, rastvori se nebo, siđe najn Duh Sveti u tjelesnom obličju poput goluba, a glas se s neba zaori: Ti si sin moj ljubljeni, u tebi mi sva milino. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste.
Predraga braći i sestre u Kristu. Današnji Papa Franjo u buli najave izvrednoga jubileja milosređa, lice milosređa piše: Crkva ima zadatak navještati Bože milosređe, to živo srce Evanđelja, koje na svoj način mora doprijeti do srca i uma svake osobe. Kristova završnica mora se ugledati na Sina Božjega, koji ide u susret svima bez iznimke. Za crkvu i za vjerodostojnost njezina navještanja od presudne važnosti da ona sama živi i svjedoči milosrđe. Braćo i sestre, u zajednici koja se zove crkva, mi smo ušli po snazi sakramenta krštenja. I dobro nam je znano, u krštenju postajemo udovi Kristova tijela. Braće i sestre našega Spasitelja, postajemo djeca Božja. Oslobođeni smo od grijeha, izbavljeni smo od smrti i određeni za život u radosti spašenih. Biti kršten znači svoju osobnu povijest života uronuti u struju Božje ljubavi. Naš život, kako veli Papa Benedikt XVI emeritus, pripada Kristu, a ne više nama samima, od njega praćeni, u njegovu ljubav uneseni, slobodni smo od straha. On nas obuhvaća i nosi, ma gdje pošli on koji je sam život. Nakon krštenja, braće i sestre, na rijeci Jordanu, Isus započinje život svjedoka Božje ljubavi i milosrđa. Prošao je svijetom čineći dobro, ne samo riječima, nego još više djelima. Po krštenju pozvani smo biti svjedoci. Po krštenju za tebe i za mene vrijedi ono s Isusova krštenja. Ovo je Sin moj ljubljeni, u njemu mi sva milina. Milost krštenja daj nam radost da slijedimo Krista u crkvi i s crkom, veli Papa Franjo. A po krštenju smo postali članovi zajednice koja se zove crkva. Te zadaće bila je svjesna i ona prva crkva, apostolska crkva, poskresna crkva, mijenjali su poganski svijet u kršćanski. Kako? Snagom ljubavi, snagom milosrđa, snagom dobrote, snagom oproštenja. Zato Papa Franjo veli: biti kršćanin ne svodi se na izvršavanje zapovjedi, nego znači dopustiti da Krist zaposjedne naš život i da nas On preobrazi. Prava kršćanska zajednica nije dokazivala, nego je živjela milost krštenja, besplatno primila i besplatno davala. U buli lice milosrđa Papa Franjo kaže: prva je istina crkve Kristova ljubav. Crkva je služiteljica te ljubavi i posreduje tu ljubav, ljubav koja oprašta i koja sebe izražava kao sebedarje. Blažena majka Terezija nije trebala nikome ništa dokazivati. Svi su joj vjerovali, ne na riječ, nego na djelo. I prepoznali su sveticu koja hoda ovom zemljom. Sveti Ivan Pavao II. Puno je govorio, poticao je, hrabrio, a svijet je grnuo za njim. Grnuli su za njim jer je živio ono što je govorio. Donosio je mir, zalagao se za pravdu, trpio strpljivo svoje bolesti, oprosio čak i svome atentatoru. A naš blaženi Alojzije Stepinac: u tebe se, Gospodine, uzdam, bijaše moto njegovog biskupskog pastirskog služenja. Svoje poslanje i svoj život stavlja u Gospodina, jer zna, s Gospodinom sve može i u Gospodinu sve može, a bez njega ništa. Odakle ta, draga braći i sestre,
duhovna snaga. To je taj novi život u Kristu koji smo započeli snagom krštenja. Sve te naše svete uzore iz ovoga našega vremena i svih prošlih vremena nosila je svijest da su u krštenju postali djeca Božja, da nas nebeski Otac voli, da nam On daje snagu svjedočenja riječju i životom. To je bila ona ista snaga koju Isus nosi u sebi od dana kad se kod njegovog krštenja začuo glas: Ti si sin moj ljubljeni, u tebi mi sva milina. Zato mogli bismo i ovako reći: Probudi se, narode Boži. Probudi se, narode Hrvatski. Probudi se, kršćanine, gdje god bio. Otkri iznova u sebi veliko blago svete vjere koje ti je besplatno davano. Ne trči za uzorima koji to nisu. Budi ti uzor drugima. Budi ono što si po krštenju i pripadnosti Isusu poznan biti. Sol zemlje i svjetlo svijeta. Amen. Pomolimo se, zahvalni Gospodinu daru krštenja, molimo ga da naša djela budu uvijek novo prisajanje i obnova saveza koji smo s njim sklopili. Za crkvu, zajednicu obnovljenih krsnom milošću, podario je milost da bude istinska svjedokinja tvoje skrbi za sve ljude. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za pastire tvoje crkve, predvođene papom našim Franjom, nadbiskupom našim Đurom i svih pastira, da im blagosloviš svako djelo izgradnje zajedništva i ljubavi. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve kršćane, novi narod izabranih, podari im milost da uvijek žive dostojni milosti koja im je darovana. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve koji su zanemarili svoja krsna obećanja i udaljili se od tebe, prožmi im srca svojom ljubavlju i potakni ih da obnove svoje zajedništvo s tobom. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za nas okupljene na ovom slavlju, pomozi nam da uvijek budemo otvoreni djelovanju tvoga duha i živimo kao istinski izabranici Božji. Molimo te. Gospodine, usliši nas.
za naše pokojne koje si po sakramentu krštenja oslobodio od ropstva smrti, da im po svome milosrđu udjeliš obećani vječni život. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, zahvaljujemo ti što si nam podario milost da postanemo djeca nebeskoga Oca i baštinici neba. Pomozi nam svojom milošću da uvijek živimo vjerni savezu koji smo po krštenju s tobom sklopili, koji živiš i kraljuješ Bog po sve vijeke vjekova. Molite, sestre i braćo, da moja i vaša žrtva budu ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na znama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine, danas slavimo dan kada si Isusa objavio kao svoga ljubljenog sina. Primi naše darove i daj da postanu Kristova žrtva, kojom si oprao grijehe svijeta, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vas da i svage zahvaljujemo tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući vječni Bože.
Ti si na Jordanu čudesnim znakom navijestio novo krštenje i glasom s teba objavio. Ti si Krista pomazao Duhom Svetim da riječ tvoja prebiva među nama, da siromasima donese blagovijest spasenja. I stoga te s nebeskim silama na zemlji vaza slavimo i pjevamo bez prestanka. Istinu sveti Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo rosom Duha svoga posveti ove darove da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno preda na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak priželjujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalis spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Đurom i sveokupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usluše nadi uskrsnuća i svih koji preminuše Tvom smilovanju, privedi k svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blažnom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaročnikom, s blaženim apostolima i svim svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo, po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Zovemo se i jesmo djeca Božja,
Zato puni pozdanja smijemo zajedno moliti. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima naši. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Sentel te šit me go te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, azonképpen itt a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoći Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam sve dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Pružite mir jedni drugima. S tobom. Istupom Tvojim. S tobom. Evo jaganca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta i blago vama koji ste pozvani na ovu gozbu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ, zdravit će duša moja.
Dragi gledatelji, u župnoj smo crkvi bezgrešnog začeća blažene djevice Marije u Bilju, u Baranji. Majka gospodina našega Isusa Krista je bez istočnog grijeha začeta. To je dogma koju je godine 1854. potvrdio papa Pio IX. Postoji netko dobar koji je sam po sebi jednostavan i stoga sam po sebi nepromjenjiv, a to je Bog. Misao je svetoga Augustina. On se sada razdaje za hranu. Isus iz Nazareta svojim riječima, svojim djelima i svojom cijelom osobom otkriva Božje milosrđe. Čitamo u buli pape Franje Lice milosrđa. Srđe će uvijek biti veće od bilo kojega grijeha i nitko ne može postaviti granice na Božju ljubav koja je uvijek spremna oprostiti. Papa Franjo. Yeah.
Pomolimo se. Gospode, nahrani nas svetim darom. Molimo te da vjerno slušamo Tvoga jedinorođenca, te se zovemo i budemo Tvoji sinovi i kćeri. Po Kristu Gospodinu našem. I na završetku ovoga našega susreta s Gospodinom u riječi, Euharistiji, u molitvi, pjesmi i svirci, svima vam se od srca zahvaljujem koji ste danas našli vremena i došli u ovaj sveti dom Božji. Isto tako svima se zahvaljujem koji su ovo svetoslavlje pratili preko programa HTV 1. Na poseban način bi se želio zahvaliti ovdje dvojici mladih gospoda. Zahvaljujem se bogoslovu Nikoli Kaurinu, rodom iz Otoka, koji je završio i na praksi je u Osijeku župi Osijek 6 Retvala. I zahvaljujem se velečastom đakonu Robertu Almašiju, rodom iz Majevca, koji je kao đakon na praksi u župi Čepin 1. On će ove godine, 3. srpnja, imati svoju prvu svetu misu. Evo, neka njega i sve vas ovdje okupljene, vaše kod kuće, vas koji pratite ovo svjetoslavlje preko malih ekrana, prati Boži blagoslov. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Župa Bilje pripada Baranjskom dekanatu Đakovačko-Osječke nadbiskupije i obuhvaća još naselja Vardarac, Lug, Kopačevo, Kozjak, Tikveš i Podunavlje. Sveukupno je oko 3300 župljana. U godini milosrđa neka balzam milosti dosegne svakoga, kako vjernike, tako i one koji su daleko, kao znak da je Kraljevstvo Božje već prisutno usred nas. Ovim riječima pape Franje iz njegove bule Lice milosrđa opraštamo se od vas, dragi gledatelji, a balzam milosti, vjerujem da ćete se složiti sa mnom, bilo je i ovo euharistijsko slavlje iz mjesta i župe Bilje u Baranji, koje je predvodio velečasni Ivan Petričević, ovdašnji župnik, a također ovdje su pjevali i svirali članovi slavonskog tamburaškog društva Pajo Kolarić iz Osijeka, izvodeći božićnu misu Dijete se nam se rodilo u obradi Julija Njikoša. Sljedeće nedjelje budite s nama u Ceriju, u 10 sati smo na prvom programu. Srdačan pozdrav!
kapulje nježno padaju, kao u pričama, kao u bajkama. Tiho svira pjesma draga srcu mom i dobro.